U nedjelju 13. studenog u Rijeci, kao i drugdje u svijetu, obilježen je 6. svjetski dan siromaha. Djelatnici i volonteri karitativnih ustanova Riječke nadbiskupije te njihovi korisnici okupili su se toga dana na svetoj misi u crkvi Uznesenja Blažene djevice Marije u središtu Rijeke, a Euharistiju je predvodio don Vjekoslav Đapić, nadbiskupski vikar za kler. Suslavili su župnik monsignor Sanjen Francetić i monsignor Nikola Uravić. Don Đapić je u propovjedi istaknuo da Gospodin od nas traži da ljubimo jedni druge kao što je On ljubio nas, te da se brinemo jedni o drugima kako bi nam put bio lakši. Ne možemo pobjeći od onoga što se događa u svijetu. Ne možemo zaustaviti ratove i glad u svijetu, ali znamo da je pobjeda Božja. Ali što možemo? Možemo pomagati jedni drugima u patnji. Možemo pomagati jedni drugima da bismo olakšali put koji nam je gorak i koji nam je težak. Možemo ublažavati boli jedni drugima. Možemo pomagati da se poprave nepravde koliko je do nas. Zato nam je potrebno srce otvoreno širom. Kristu Spasitelju. I svjetski dan siromaha samo je da nas podsjeti da svaki dan, svatko od nas ima priliku ublažavati boli i žalosti i tuge i patnje jedni drugima. Ove godine Papa Franjo uputio poruku s naslovom Isus Krist radi vas posta siromašan. U toj poruci Papa nas poziva i govori kako su ovi dani zapravo prilika da propitamo naš način života i da razmislimo malo o raznim oblicima suvremenog siromaštva. Tako da Papa nekako stavlja pred nas i potiče nas na ispit savjesti, da vidimo koliko su naša srca zapravo otvorena za potrebe naših bližnjih, pogotovo usred posljedica pandemije i usred silnih ratova koji se događaju, a k tome i rata u Ukrajini koji se pridodao samo mnogim ratovima koji se nažalost vode po cijelome svijetu. Nakon svete mise u župnim prostorima organiziran je zajednički objed kojega je za korisnike karitativnih ustanova kao i djelatnike i volontere omogućila Riječka nadbiskupija, a u organizaciji su sudjelovali Caritas Riječke nadbiskupije, prihvatilište za beskućnike Ruže Svetoga Franje, socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete s prodavačima uličnih svjetiljki te Depol Hrvatska, udruga koja vodi projekt Kuće utočišta. A za organizacijama, za ljude je dobro da su nam ovo učinili i svaka im čast i da bude isto za ove siromahe koji su beskućnici, koji tamo na klupama spavaju, na žabicama, gore na željezničkim stanicama i ostali tako. A i ovo je dobro da se ljudi druže, da se više Bogu posvete i da se pomole i Bogu i da više se obrati i crkvi i tako. A ostali i našim organizatorima i našim ovim isto naše voditeljice i tako je. Vama kao prodavač uličnih svjetiljki, što taj projekt znači za vašu egzistenciju? To mnogo me znači. Znači, omogućili su nam da moramo dažbine plaćati, da si moramo pomognemo, pomažemo i mi isto, da ne mi koliko toliko siromahima isto, a šta će i tako. A i pomaže i nas isto. I ljudi uzmaju isto te ulične svjetiljke, ja se im zahvaljujem ovim prodavačima, a i naši prodavači isto, koji su svaki dan pod vedrim nebom i prodaju te ulične svjetiljke, borimo se, ali šta ćeš, Božja volja i tako. Ali najbolje, mnogo znači te ulične svjetiljke ovako za nas. Mnogo. Da nije toga i da nisu nas omogućili, teško bi ljudi živjeli, a i teško živi se danas, skupoća i sve ono. U zajedništvu i s istim ciljem svojim redovitim korisnicima ovaj dan učiniti posebnim. Misija je bila djelatnika i volontera karitativnih ustanova koje svakoga dana skrbe o velikom broju potrebitih. Svakoga dana skrbimo za 70 osoba
Kuća utočišta je dnevni centar za beskućnike i osobe u riziku beskućništva koja u biti djeluje 12 sati dnevno, a to znači da pruža sve one usluge koje bi netko, odnosno osoba, trebala dobiti u svom domu, u svojoj kući, sve osim prenoćišta. Ono što je nama jako važno je obuhvatiti osobu u cjelini, a to znači da u jednom trenutku pomoći joj da aktivno iskorači iz svoga siromaštva. Zato su nama ključni programi resocijalizacije, odnosno radne aktivacije na različite načine. Također nam je važno obuhvatiti fizičku, tjelesnu razinu čovjeka, psihičku i duhovnu razinu. A ruku pomoći u posluživanju i pripremi prostora pružilo je 15-ak mladih aktivnih u Uredu za pastoral mladih Riječke nadbiskupije. Mene osobno raduje kao prvo što imam slobodnu nedjelju, što nemam drugih obveza, što mogu svoje vrijeme darovati potrebitima i to mislim da je stvarno potrebno volontirati, kao što je to potrebno njima, potrebno i nama. Mene to osobno stvarno ispunjava i budem puna ljubavi i radosti nakon susreta s ovim ljudima. I isto mislim da je jako bitno, osim tog obroka, što je najmanje što im možemo dati, da prepoznamo to da su oni u biti potrebi pažnje i ljubavi, a svi smo toga potrebni. Zato mislim da su ovakvi susreti savršeni, da jedni drugima pomognemo i učinimo malo boljim dan. Drago nam je da možemo ih ugostiti, da imamo otvoreno srce, da imamo mogućnost, evo i to zahvaljujem našoj Riječkoj nadbiskupiji koja je omogućila ovakav jedan lijepi ručak. I još jednom želim pozvati zapravo sve koji kad god imaju malo slobodnog vremena da se uključe i da odvoje to svoje vrijeme i pomognu potrebitog. Mi u našim projektima, to su prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje, ulične svjetiljke i socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete. Evo, nudimo mogućnost volontiranja i u tim projektima zapravo pozivamo naše sugrađane i da doniraju, pogotovo evo u ovo zimsko vrijeme za našu socijalnu samoposlugu imamo skladište, mogu donirati i deke i sve ono što je našim beskućnicima najpotrebnije. To su projekti koji su proizašli iz našeg Franjevačkog svjetovnog reda u kojima mi nastojimo živjeti ono što zavjetujemo, življenje evanđelja i evo, to je ono što je nekako ono što nas obilježava. Svjetski dan siromaha ustanovio je Papa Franjo na završetku godine jubileja milosrđa 2016. te odredio da se slavi na 33. nedjelju kroz godinu sa željom da to svake godine bude prilika i poticaj za vraćanje pogaženog dostojanstva svima koji su zbog siromaštva marginalizirani i odbačeni.